Danas je u organizaciji Društvo Naša djeca Našice, grada Našica i turističke zajednice grada Našica održana tradicionalna povorka Maškara kroz grad. Iako je snijeg zaprijetio da će možda maskirani mališani i njihovi voditelji preskočiti mimohod gradom, to se na svu sreću nije dogodilo. Te povorka prema planu krenula te ulicama grada došla do hotela Park. Kao i do sada svih ovih godina unazad, veselu i šarenu povorku cijelim putem su pratili članovi gradske glazbe Našice kao i našičke mažoretkinje. Nakon toga je u hotelu Park održan bal pod maskama, a sve okupljene posjetitelje je zabavljao odličan Stravijana band. Drago mi je kad u društvu spomenute bar same sjete kakav su mi bili bar. Samo od sebe onda to trebaju priče se, a kaj je bolici si mogli.